kontrolom koji sam jutros odradio, uprava Petrola je prezentirala zaključke njihove skupštine koja je bila jučer, gdje oni od nas traže povećavanje trgovačkih marži, traže također da se ukine regulacija cijena i najavili su zatvaranje pumpi danas od 12 do 1 i govore o tome da će, ako ne dođe do nekakvog rješenja koje su oni zamislili, da će oni podnijeti tužbu protiv Republike Hrvatske. Što se tiče toga, moram reći kako sam neugodno iznenađen takvim ponašanjem Petrola, jer sam ja osobno, primjerice, sinom komunicirao prije nekih mjesec dana, a moji najbliži suradnici s Petrolom, na način da razmišljamo, ako dođe do stabilizacije cijena na tržištu Mediterana, da se njihove marže vrate na onu razinu iz 6. mjeseca, kada su trgovačke marže bile 75 lipa. Prema tome, imali su tu informaciju, međutim, njima to nije dovoljno. Trgovačke marže u Sloveniji su 75 lipa, prema tome, mi smo mišljenja da u ovim uvjetima marža u Hrvatskoj od 75 lipa je ista kao ona u Sloveniji. I o tome smo razgovarali i danas, gdje sam rekao da mi razmatramo tu mogućnost, međutim, oni bi htjeli daleko veće marže, marže oko 1 kune. Ono što isto tako moram istaknuti je komunikacija gdje Petrol govori o tome da ne mogu poslovati, da su u teškim problemima i slično, a možete vidjeti komunikaciju koju su oni imali u hrvatskim medijima, da u prvih 9 mjeseci ove godine da su ostvarili skoro 100 milijuna eura dobiti prije kamata, poreza i amortizacije, što jasno sugerira da oni nisu u nikakvim strašnim problemima. Međutim, treba isto tako ići sa cjelovitim informacijama u javnost. Naime, kod nas, primjerice, nisu ograničene cijene kada se govori o premijskim gorivima, prema tome oni mogu te cijene formirati na način kako njima odgovara. Također, treba istaknuti da je, primjerice, INA, kad smo rekli da razmatramo mogućnost da marže vratimo na razinu iz 6. mjeseca ove godine, da su oni to pozdravili i da su rekli da bi to bio dobar korak za cijelu naftnu industriju, za koju moram reći, a i to svi znate, da jako dobro posluje u uvjetima ove krize. Ono što vlada cijelo vrijeme radi je čuva standard naših građana, znate i sami da kontinuirano interveniramo u cijene, da bi cijena dizela, da nema intervencije vlade Republike Hrvatske, bila za 1,99 kuna veća od ove koja je sada, a da bi cijena benzina bila za 1,82 kune veća nego što je to danas. Također, kada se gleda što je Petrol radio na hrvatskom tržištu, potrebno je istaknuti da su oni u 2021. godini preuzeli produkt sa 191 milijun eura. Tada su bile druge marže, marže naftne industrije od 2014. godine, kada su one bile 76 lipa, one su se kretale od 1,5 do 2 kune. Prema tome, oni su preuzeli Petrol, imali su tu jednu veliku investiciju i sada su u situaciji da se to više ne vraća onim ritmom i tempom kako su oni to zamislili. Prema tome, mi nećemo dopustiti nikome, pa ni Petrolu, da duboko gura ruku u džep naših sugrađana u vremenima ove teške krize, nego ćemo raditi sve da zaštitimo naše građane, da zaštitimo naše gospodarstvo, naravno balansirajući odnos sa predstavnicima iz naftne industrije.